Gnjezdo! Danas je prekrasan dan, ali izgleda mi da će nas pogoditi snažan vjetar. Ne znam kako to uspjevaš, ali uvijek točno predvidiš vrijeme. Moramo sve pokupiti prije nego što počne stvarno jako puhati. Ja se ne bojim vjetra. To je samo zrak. Kakvo zlo može učiniti? Počinje jako puhati. Mislim da je bolje da pođemo kući. Bolje da se požurimo jer će biti još gore. Ja idem unutra s ostalima. Dođi, Mumu, ne budi tvrdoglava. Idemo. Ja se ne bojim ničega, a najmanje vjetra. Dođi, povjetarčiću, je li to najbolje što možeš? Hajde, hoću više vjetra. Više, više, više. Vidim da ti se puše danas, ali nećeš me pobijediti. Ja sam Mumu, super krava. Skoro sam stigla, još samo malo. Ovaj vjetar nema šanse protiv mene. Au! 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 Što je ova čudna stvar? Jesu li to komadići drveta? Izgledaju kao Dabrova kuća. Ne, to je gnjezdo koje je palo s drveta i razbilo se. A što bi ovo moglo biti? Izgledaju kao ovalni bijeli kamenčići. Ovalni kao jaje. O ne, to nije kamenje, nego ptičja jaja. Jesam li ja ptica? Što ja radim ovdje? Je li to moje gnjezdo? Ne mogu vjerovati, gnjezdo mi je razbijeno. To je moje gnjezdo, moja jaja, moja obitelj, ne! Hej društvo, slušajte me pažljivo. Vjetar je napravio nešto strašno. Moje gnjezdo palo na tlo i razbilo se. Moja dječica, male ptičice, ostale su bez doma. To je tragično. Molim vas, neka mi netko pomogne. Ali Mumu, ti znaš da si ti krava i nemaš gnjezdo. Moja djeca, molim vas, pomozite. Sigurno je udarila glavom malo prejako. Sva je zbunjena. Idemo vidjeti što se dogodilo. Kakva katastrofa! Gnjezdo je palo, jaja su se rasula po tlu. Sva sreća da nijedno nije napuklo. Moramo ih pokupiti i napraviti novo gnjezdo za gospodina pticu. Kako to mislite za gospodina pticu? To je moje gnjezdo i morate pomoći meni. Mumu, primila si udarac u glavu i sad misliš da si ptica. Ali Mumu, ti si krava. Sada, moji prijatelji, moramo pomoći napraviti gnjezdo da se jaja mogu izleći. Na posao! Moramo skupiti mnogo grančica. O, gle! Što to radite? Mumu, skupljamo grančice da napravimo novo gnjezdo za ptiće. A tko će meni pomoći? Izgraditi moje gnjezdo? Ali Mumu, ti si krava. Što će tebi gnjezdo? Vjetar mi je uništio gnjezdo, a nitko mi ne želi pomoći. Mislila sam da ste mi prijatelji. Mumu, vjetar je srušio ptiće gnjezdo, a ne tvoje. Pa ti nemaš gnjezdo. Pa budući da mi nitko neće pomoći, bez brige, napravit ću ga sama. Napravit ću najveće i najljepše gnjezdo koje je ikad postojalo. Vidimo se! Ovdje je jedna, tu još jedna. Da, ovo je moja. Imam ih puno, ali trebam još nekoliko. Ne još nekoliko, još puno! Sad imamo dovoljno da napravimo gnjezdo. Stavi grančicu ovdje. Ovdje? Može. Nadam se da to tako ide. Ispalo je remek dijelo. Biće jako lijepo ovo novo gnjezdo. Moramo ga smjestiti gdje i pripada. Talalo, možeš li ga staviti na drvo?
imam predivno gnjezdo, ali nešto mi nedostaje. Da bi gnjezdo bilo gnjezdo, treba jaja. Pokušat ću snijeti jaje. Ovo je stvarno teško, ali moram naći neka jaja. Gle, tamo na zemlji vidim 2 velika bijela kamena. Gdje bi Mumu mogla biti? Pa, ne vidim ju nigdje. Živ. Hej, Mumu, što radiš tamo gore? Silazi odmah, kad vjetar opet počne puhati, odletjet ćeš. Vjetar opet počinje. Siđi dalje, Mumu, odletjet ćeš. Drž se čvrsto, Mumu. Stablo jabuke. Dodaj meni. Sad meni. Opet meni. Pa što je ovo? Hoće li itko dodati meni? Dodajte mi već jednom. Wow! Talalo, kakav je to bio udarac? Sada ju moramo ići tražiti. Dođi, ti možeš bolje vidjeti odozgo. Talalo, kako si ti samo ojačao? Vidi koliko stabala jabuke i sva su puna jabuka. Nevjerojatno! Imaš pravo, Talalo, drugi put moraš udariti slabije. Vidi loptu, ispod drveta je. Hajdemo po nju. Tako ti treba kad prejako udaraš loptu. Odakle dolazi taj smijeh? Nisam se dugo tako nasmijao. Stvarno smiješno, zar ne? Stablo jabuke, zašto ste vi tako daleko od ostalog drveća? Pa, rođen sam ovdje. I nikad me nije smetalo što sam malo dalje od svoje braće. Ovako mogu narasti veći i imati više mjesta. Ali ove godine nije baš puno kišilo, pa nisam dobio vodu. Moja braća su mogla bogato uroditi jabukama, a ja nisam uspio uroditi niti jednom jabukom. Kao što znate, mi stabla jabuke najviše volimo roditi jabukama, tako da svi mogu probati kako su fine. Aha! Možemo li mi nekako pomoći? Ne, osim ako možete učiniti da pada kiša da mi vjetar odnese ovo uvelo lišće. Ipak, nadam se da ćete jednom kušati moje jabuke. Drago stablo, mi moramo sada ići, ali ne brini se. Pokušat ćemo ti pomoći što prije. Prijatelji, moramo pomoći stablu jabuke. Nema vode i nije urodilo ni jednom jedinom jabukom. A kako mu možemo pomoći? Sjajna ideja, Talalo! Pomoći ćemo našem stablu da bude kao novo. Kiši! Ne mogu vjerovati! Voda! Puno vode! Ovo je baš odlično! To ste vi! Hvala vam puno na ovome!
Ula, raste mu cvijeće iz glave, baš čudno, zar ne? Mumu, takvi cvjetići rastu na svim stablima jabuke i svaki će se pretvoriti u jednu jabuku za nekoliko dana. Dobro jutro, stablo! Sada imaš baš puno cvjetića. Ti cvjetići su tako lijepi. Hvala, prijatelji moji. Kad jabuke dozriju, možete jesti koliko god želite. Odlično, ja želim punu košaru. Vratit ćemo se sutra, pa ćemo kušati koliko su slatke. Vidimo se sutra. Nevjerojatno koliko jabuka ima. Požurite se, nećete vjerovati. Prekrasno je. Vidim stotine i stotine jabuka. Koliko ih je samo? Jeste li spremni? Spremni za što? Oh! Vidi koliko ih imam! Ja imam još i više. Gospodine stablo, hvala vam za ovoliko voća. To je sve za vas, jer ste bili tako dobri. Vidimo se! Kako je to bilo zabavno! Trebali bismo ići u šumu potražiti stabla koja nemaju dovoljno vode i dobro ih zaliti. Sjajna ideja! Vidi koliko jabuka nam je stablo darovalo. Gledajte me svi. Ja sam stablo sa cvjetićima u kosi, a ove jabuke su odlične. Ne. Krpići! Pas ovčar. Kad ćemo se vratiti ostalima? Molim? Prekini s tim! Želim se vratiti odmah! Mislim da griješiš. O, kakva predivna ovčica! Tako si čista i bijela! Kako god! Možete li reći onom mješancu ovčaru da se pokrene? Želim biti s ostalim ovcama! Kako to misliš, mješanac ovčar? Ovo je Alfred i nije pas ovčar. Naravno da je pas ovčar. Zar si slijepa? Želim ići s ostalima i to odmah. Ne brini se, Rita. Ova ovčica je očito izgubljena i pomiješala me sa svojim ovčarom. Pa da vidimo. Izgubila si svoje stado. Ne, ja sam s ovčarom. Druge ovce su se izgubile. Ali to nije tvoj pas ovčar, to je moj Alfred. Znači, on ti je dečko? Ne, on je... Rita mi je prijateljica. Ne trebate mi ništa objašnjavati. Ako ste zaljubljeni, to je vaša stvar. Već sam ti rekla ne. Cura ti je baš divlja. Onda, hoćeš li me već jedanput odvesti do ostalih? Volio bi ići s tobom, ali trenutačno čekam prijatelje, pa ćemo onda svi zajedno ići na čaj. Kako god želiš, ići ću sama. Alfred, Rita nam je rekla da je ovdje negdje izgubljena ovca. Da, Rita je u pravu. Ovca je otišla onamo. Kako si ju mogao pustiti da ide sama? Uskoro je vrijeme za čaj. Alfred, pa sama je izgubljena. Moraš joj ići pomoći. Gdje je sad nestala? Sigurno je jako usamljena bez svoje obitelji. Sad se osjećam grozno jer sam je poslao samu, sirota mala. Eno je, ondje ispod drveta. Jesi li dobra, ovčice? Bilo je i vrijeme. Čekam ovdje već 10 minuta da me onaj mješanac vrati kući. Jako si pogriješila. Ovaj mješanac, kako ga zoveš, je Alfred i on je naš prijatelj. On nije tvoj ovčar. Ne može biti. Znači, ja sam izgubljena. Nikad više neću vidjeti svoju obitelj. Netko me treba utješiti. Ovčice, mi ćemo ti pomoći da ih pronađeš. Makni se, za sve si ti kriv.
Ne brini se, mi ćemo ti pomoći. Sjećaš li se nekog posebnog mjesta gdje ste išli svaki dan? Kad bolje razmislim, da. Ima jedno mjesto ovdje blizu s rijekom i velikom ružičastom stjenom. Pa ne znam gdje bi to moglo biti. Ne znam ni ja, Milo. Ja točno znam gdje se to mjesto nalazi, ali ne znam želim li pomoći ovoj ovci. Bila je vrlo bezobrazna prema meni. Žao mi je, dragi mješanše. Htjela sam reći, viteže u sjajnom oklopu. Molim te, odvedi me moje kući i za nagradu ću ti dati veliki poljubac. Ma daj, Alfred, budi dobar prema njoj, izgubila se. Dobro, ali ne očekujte da ću prihvatiti i jedan poljubac. Ti prvi, Alfred, a mi ćemo te slijediti. Jesmo li stigli? Ne, Jesmo li stigli? ne. Hodamo već neko vrijeme, a ništa mi se ne čini poznato. Ne brini se, Olga, još malo i stigli smo. Jesmo li sad stigli? Evo, stigli smo na odredište. Kakvo predivno mjesto, a vidi sve te ovce. Da, vrlo je lijepo. Gledajte, dolazi pas. Tko bi to mogao biti? To je Alfreda, moj pas ovčar. Što? Alfreda? Doveo sam te skroz dovde, a ti me zauzvrat zoveš Alfreda? Zar te nije sram? Alfreda je pas koji nam dolazi ususret i cura je. Alfrede, psić poput tebe. Mogla bi ti biti cura i mogli biste se vjenčati i imati male štence. Dobar dan, prijatelji. Vidim da ste vratili moju ovcu. Hvala vam, vrlo ste ljubazni. Bili su jako dobri prema meni i obećala sam Alfredu da ću ga nagraditi poljupcem. Ako želiš, mogu mu ja dati poljubac. Koji je od njih, Alfred? Onaj koji se skriva iza Mila. Dobar dan. Izgleda da su se zaljubili. Kako prekrasno. Nema potrebe za nagradom. Bilo mi je zadovoljstvo pomoći tako dragoj ovčici da dođe kući. Ali... moraš biti nagrađen povremeno. Nije potrebno. Hvala vam. Dobro, kako želiš. Kako god bilo, hvala vam, prijatelji. Znam da te nije zanimala neka nagrada, ali mogao si prihvatiti poljubac, ha? Ja sam gospodin, a gospodin ne prihvaća poljupce kao zamjenu ni za što. Iako, bilo bi lijepo primiti poljubac od tako ljupke gospođice.